Господин славно воскресно, Аллилуйя, Аллилуйя, на людську сречу безкрайну, Аллилуйя. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Milost Gospodina našega Isusa Krista, ljubav Boga Oca i zajedništvo Svetog Duha sa svima vama. I s Duhom Tvojim. Evo, dragi vjernici koji pratite ovaj prijenos mise, ovdje je Fader Nikola, nalazimo se u San Pastore, ovo je jedan ljetnikovac izvan Rima koji koristi zavod Germanicum et Hagaricum, koji je smješten u samom centru Rima, i ovdje studenti, svećenici dolaze preko vikenda ili pak preko ljeta su ovdje ili dolaze na ovaj posjet kada uče talijanski jezik. Na početku ove mise zamolit ćemo Gospodina nam se smiluje, a ovu misu prikazat ćemo za sve one koji, evo, svaki put kada pitate svećenika da moli za vas, prikazat ćemo u misu na sve vaše nakane i vaše potrebe. Na početku ove mise skrušimo se i zamolimo Gospodina da nam se smiluje. Ispovjedam se Bogu svemogućemu i vama, braćo, da se griješim vrlo mnogo, mišlju, riječju, djelom i propustom. Moj grijeh, preveliki grijeh. Zato molim blaženu Mariju, vas za djevicu, sve anđele i svete, i vas, braćo, da se molite za me, Gospodinu Bogu našemu. Smilo nam se svemogući Bog, otpusti nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Amen. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Kriste, smiluj se. Kriste, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Pomolimo se. Bože, Tvoj je Sin podnio za nas muku križa, da nas otme od đavolske vlasti. Podaj nam milost uskrsnuća, po Gospodinu našemu Isu Kristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kralju jedinstvu Duha Svetoga, Bog, po sve vijeke vjekova. Amen. Čitanje dijela apostolskih. U one dane ustade u vijeću neki farizej imenom Gamalijel, zakonoznanac, kojega je poštovao sav narod. On zapovjedi da ljude načas izvedu, pa će vijećnicima. Izraelci, dobro promislite što ćete s tim ljudima. Ta prije nekog vremena podiže se Teuda, tvrdeći da je netko, i uzanj prista oko 400 ljudi. Bi smaknut i svemu se pristaše, razbježaše i netragom ih nesta. Nakon toga, u dane popisa, podiže se Juda Galilejac i odvuče narod za sobom. I on propade i svemu se pristaše, raspršiše. I sad evo, kanite se, velim vam, tih ljudi i otpustite ih. Jer ako je taj naum ili to dijelo od ljudi, propašće. Ako li je pak od Boga, nećete ga moći uništiti, da se i s Bogom u ratu ne nađete. Poslušaju ga, pa dozovu apostole i šibaju ih,
zapovede im da ne govore u ime Isusovo, pa ih otpuste. Oni pak odu ispred vijeća, radosni, što bijahu dostojni podnijeti pogrde za ime. I svaki su dan u hramu i po kućama neprestance učili i navješćivali Krista Isusa. Riječ Gospodnja. Bogu hvala. Zajedno molim Gospodina da živim u domu Gospodnjem. Zajedno molim Gospodina da živim u domu Gospodnjem. Gospodin mi je svjetlost i spasenje, koga da se bojim? Gospodin je štit života moga, pred kime da strepim. Zajedno molim Gospodina da živim u domu Gospodnjem. Zajedno molim Gospodina, samo to ja tražim, da živim u domu Gospodnjem sve dane života svoga, da uživam milinu Gospodnju i dom njegov gledam. Zajedno molim Gospodina da živim u domu Gospodnjem. Vjerujem da ću uživati dobra Gospodnja u zemlji živih. U Gospodina se ustaj, o junači se, čvrsto nek bude srce tvoje, u Gospodina se ustaj. Zajedno molim Gospodina da živim u domu Gospodnjem. Aleluja, aleluja, aleluja. Ja sam pastir dobri, govori Gospodin. Ja poznajem svoje ovce i mene poznaju moje. Aleluja, aleluja, aleluja. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Čitanje Svetoga Evanđelja po Ivanu. Slava tebi, Gospodine. U ono vrijeme ode Isus na drugu stranu Galilejskoga, Tiberijatskog mora. Sledilo ga je silno mnoštvo, jer su gledali znamenja što ih je činio na bolesnicima. A Isus uziđe na goru i ondje seđaše sa svojim učenicima. Bijaše blizu Pasha, židovski blagdan. Podigavši oči i ugledavši kako silan svijet dolazi k njemu, upita Isus Filipa, gdje da kupimo kruha da ovi blaguju? To reče kušajući ga, ta znao je što će učiniti. Odgovori Filip, za 200 denara kruha ne bi bilo dosta da svaki nešto malo dobije. Kaže mu jedan od njegovih učenika, Andrija, brat Šimuna Petra. Ovdje je dječak koji ima 5 ječmenih kruhova i 2 ribice. Ali što je to za tolike? Reče Isus, neka ljudi posjedaju. A bilo je mnogo trave na to mjesto. Posjedaše dakle muškarci, njih oko 5000. Isus uze kruhove, zahvali, pa razdijeli onima koji su sjedili. A tako i od ribica koliko su god htjeli. A kada se nasitiše, reče svojim učenicima, skupite preostale ulomke da ništa ne propadne. Skupiše dakle i napuniše 12 košarica ulomaka, što od 5 ječmenih kruhova pretakoše onima koji su vlagovali. Kada su dakle ljudi vidjeli čudesni znak što ga Isus učini, rekoše, ovo je uistinu prorok koji ima doći na svijet. Kada Isus dozna da kane doći, pograbiti ga i zakraljiti, povuče se ponovno u goru, posve sam. Riječ Gospodnja. Slava tebi, Kriste. Evo u ovom evanđelju čuli smo kako Isus čudesno svojom dobrotom nahranio mnoštvo koje je tamo posjedalo. Kaže da je bilo samo oko 5000 muškaraca. Bili su ondje i žena i djeca. Ovo je prispodoba koja nam govori kako Bog može učiniti čudo. Odnosno, želi nam reći da ono što mi imamo, a nekada je to vrlo malo,
mnogo puta nema čovjek što puno zadati ili se tako barem osjeća i misli da je nedostojan pred Bogom. Ali evo, Bog kaže ono što imate dajte. I vidimo da je ovdje od toga maloga ono što su imali, da je još i preostalo, da su se svi najeli, da su svi blagovali i da je još od tih ulomaka i ostalo. Svaki puta kada nas Bog traži da mu nešto damo, da nešto damo od sebe, nešto to malo što imamo, onda želi reći daj to meni jer ja ću pretvoriti u nešto bolje, nešto što će na kraju biti u izobilju. I svaki put kada nam Bog daje, onda daje u izobilju. To znamo iz Kane Galilejske, kada je vodu pretvorio vino i vino je bilo bolje. To vidimo iz ove priče i znamo da Bog uvijek daje u izobilju. Mnogo puta sramimo se dati nešto Gospodinu. Teško nam je. Mislimo da nismo Boga dostojni, mislimo da smo grešni, da smo slabi. Ali evo, Bog i to naše malo pretvara u nešto veliko. Pa evo, kroz ovo vazmeno vrijeme, dajmo Gospodinu ono što nosimo u svojim srcima, ono što imamo, svoje talente, svoje darove, kako bi On mogao onda uskrsli Krist u izobilju to, pretvoriti to u izobilje i dati nam da imamo nešto veliko. Blagoslovljen si, Gospodine Bože svega svijeta. Od Tvoje darežljivosti primi smo kruh što Ti ga prinosimo. Ovaj plod zemlje i rada ruku čovječi postaće nam kruhom života. Blagoslovljen Bogu vijeke. Blagoslovljen si, Gospodine Bože svega svijeta. Od Tvoje darežljivosti primi smo vino što Ti ga prinosimo. Ovaj plod trsa i rada ruku čovječi postaće nam piće duhovno. Blagoslovljen Bogu vijeke. Molite, braće i sestre, da moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu, Otcu, svemogućemu. Primi nas, Gospodine, žrtvu iz svojih ruku, na hvalu i slavu svojega imena i na korist nama i čitavoj svojoj svetoj crkvi. Primi, Gospodine, naše prinose, pomozi da sačuvamo što smo dobili i postignemo što si pripravio. Po Kristu Gospodinu našem. Amen. Gospodin s vama i s duhom tvojim gore srca. Imamo kod Gospodina. Hvalu dajmo Gospodinu Bogu našemu. Dostojno je i pravedno. Uistinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno,
da vas da i svakdje zahvaljujemo o tebi. Gospodine sveti oče, svemogući vječni i Bože, po Kristu našem gospodinu. Po njemu se za vječni život rađaju djeca svjetla i vjernima se otvaraju rajske dveri. Jer naša je smrt iskupljena smrću u njegovom, a u njegovu uskrsnuću i naš je život uskrsnuo. Stoga sav svijet na krugu zemaljskom klikće zanosno vazmenom radošću, a i višnje sile i s njima anđeoske vlasti zajedno pjevaju pjesmu Tvoje slave, govoreći bez prestanka. Svet, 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 Gospodin Bog Sabaot, puna su nebesa i zemlja Tvoje slave. Hosana, hosana, hosana u visini. Blagoslovljen koji dolazi u ime Gospodnje. Hosana, hosana, hosana u visini. Uistinu, sveci Gospodine izvore svake svetosti. Tebe zato molimo, rosom duha svoga posveti ove darove, da nam postanu tijelo i krv Gospodina našega Isusa Krista. Kad si dragovoljno predao na muku, on uze kruh, tebi zahvali, razlomi i dade učenicima svojim govoreći. Uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večereše uze kalež, ponovno ti zahvali i dare učenicima svojim govoreći. Uzmite i pijte iz njega svi. Ovo je kalež moje krvi novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomenu. Tajna vjere, Tvoju smrt, Gospodine, navještamo, Tvoje uskrsnuće slavimo, Tvoj slavni dolazak iščekujemo. Slaveći dakle spomen smrti i uskrsnuća Tvoga Sina, prinosimo Ti, Gospodine, kruž života i kalež spasenja i zahvaljamo Ti što si nas pozvao da stojimo pred Tobom i Tebi služimo. Smjerno Te molimo da nas, pričesnike tijela i krvi Kristove, Duh Sveti savere ujedno. Spomeni se, Gospodine, crkve svoje širom svijeta, usavrši u ljubavi zajedno s papom našim Franjom, biskupom našim Maurom i sveukupnim svećenstvom. Spomeni se i naše braće i sestara koji usnuše u nadi uskrsnuća i svih koji preminuše o Tvom smilovanju, privedi ih svjetlu svoga lica. Molimo Te, smiluj se svima nama, da zavrijedimo biti sudionici vječnoga života, s blaženom Bogorodicom, Djevicom Marijom, s blaženim Josipom, njezinim zaručnikom, s blaženim apostolima i svima svetima koji su živjeli u Tvojoj ljubavi, da Te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, Tvome Sinu. Po Kristu i s Kristom i u Kristu, Tebi, Bogu Otcu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava u sve vijeke vjekova. Amen. Mi se zovemo i jesmo djeca Božja,
zato puni pouzdanja molimo. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdani daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napas, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo, Gospodine, od svih zala. Daj milostivo mir u naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svagda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak Spasitelja našega, Isusa Krista. Jer Tvoje je kraljestvo i slava i moć u vjekove. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima, mir vam svoj ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve. Daruj mir i jedinstvo, kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Mir Gospodnje bio vazda sa svima vama. I s duhom Tvojim. Pružimo mir jedni drugima. S duhom Tvojim. Jaganče Boži, koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se. Jaganče Boži, koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se. Jaganče Boži, koji oduzimaš grijehe svijeta, daruj nam mir. Evo jaganca Božjega, evo onoga koji oduzima grijehe svijeta, blago onima koji su pozvani na gozbu jagančevu. Gospodine, nisam dostojan da niđeš pod krov moj, nego samo reci riječ i ozdravit će duša moja. Pomolimo se. Čuvaj, Gospodine, svoje krštenike trajnom dobrotom. Mukom i smrću Tvoga Sina smo otkupljeni,
Daj da se radujemo njegovu uskrsnuću, po Kristu gospodinu našem. Amen. Nalazimo se, evo za kraj nisam na početku spomenuo, nalazimo se u kapelici, crkvici svetoga pastira, svećenika, a još tamo iz prvih kršćanskih vremena, iz 3. stoljeća, ne zna se točno kad je otprilike umro, ali evo sami počeci crkve, počeci kršćanstva. Evo, hvala lijepa Nikola na gostoprimstvu i na vodstvu po vječnome gradu, gradu Rimu. Gospodin s vama i s duhom tvojim, blagoslovi vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Idite u miru, aleluja, aleluja. Bogu hvala, aleluja, aleluja. Kraljice neba, raduj se, kraljice neba, raduj se. Dostojna bila nosit. Aleluja, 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 aleluja. Uskrsnu kako je rekao, uskrsnu kako je rekao. Aleluja, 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 aleluja. Moli, moli Boga za nas. Moli, moli Boga.